vás pri prvom pitanju. Na što pomislite kad pročitate ove riječi? Koje riječi nema ni jedne? Spremljene su za vas. Ali prije nego što vam ih pokažem, dogovorit ćemo se kako ćemo raditi. Znači, kada vidite na ekranu riječi, slobodno, glasno i jasno ih pročitajte. Nemojte se zamarati ako vam netko kaže da razgovarate televizorom. Samo mu odgovorite, pričam sa svojom učiteljicom Sanjuškom. U redu. Znači, kada vidite riječi na ekranu, izgovorite je glasno i jasno. Može? 3, 4, sad. Krava. Konj. Kokoš. Guska. Patka. Svinja. Jako dobro. Baš sam zadovoljna s vašim čitanjem. Vidjela sam ja da su neki umorni i da su lijeno ležali na svojim naslonjačima. Njih molim da se malo probude, a svi ostali idemo dalje. Znači, sada kad ste pročitali te riječi na glas, recite mi, molim vas, tijekom čitanja tih riječi, vjerovatno su vam dolazile neke misli u glavi, pa sada na što ste prvo pomislili kada ste pročitali ove riječi? Vidim ja, tu ima vrlo zanimljivih odgovora. Domaće životinje, životinje, zoološki vrt. Međutim, hajdemo se malo zamisliti i razmisliti gdje te domaće životinje žive. Jesu li učestale u gradovima? Ili ih češće susrećemo na selu? Svi ste skoro u glas rekli na selu. Odlično. Kako bi se zvalo mjesto u kojem i na kojem žive domaće životinje? Žive domaće životinje i na tom mjestu ih puno ima. To bi onda bilo ima imanje. Odlično. Kada se imanje nalazi na selu, kakvo je to imanje? Seosko imanje. Bok krava. Ovdje su sada fotografije naših domaćih životinja. Brzo, brzo olovčicu uzmite u ruke i napišite riječ krava. Ja dok brojim do 5, vi upišete riječ krava. Sad. Odlično. Sljedeća životinja je ovca. Upišite riječ ovca. Gotovo. Sljedeća životinja je konj. Upišite riječ konj. Gotovo. Evo nam sada ovdje fotografija na kojoj je prikazana kokoš, svinja i magarac. Sada krećemo u drugu igru. Sada nećete pisati te životinje, imena tih životinja, nego ćete na glas izgovoriti rečenicu pojedine životinje. Znači, recimo, kokoš nese jaja. Sada vi izmislite svoju rečenicu u kokoši i izgovorite. Zadovoljna sam.
kako ćete rečenicu smisliti sa riječju svinja? Znate šta? Sad sam pomislila kako ponekad mi ljudi imenima divnih i krasnih domaćih životinja zapravo častimo jedne druge. Ne u tom smislu nikako. Lijepo, svinja jede razmrvljeni kruh. Stavite ju u seoskom imanju. Može? I sljedeću rečenicu izmislite, izgovorite o magarcu. Odlično! E sada ćemo ovaj životinski album domaćih životinja završiti sa dva kućna ljubimca. Ploink! Evo ih. To su pas i mačka. Upišite u svoje školske dnevnike naslove Moj pas ili Moja mačka. Ne oboje, samo odaberite jedan naslov. Ili Moj pas ili Moja mačka. I napišite nekoliko rečenica koje mogu stanovati i biti napisane ispod tog naslova. To znači da pišete rečenicu o psu ili pišete rečenice o mački. Je li to baš vaša mačka ili nije? U ovom slučaju nije važno. Ako nemate psa, zamislite da ga imate.